Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Mars u škorpiji od 12.10. do 24.11. Ljubavna i poslovna harizma i moć, astrolog Irena Dumančić-Baranja. Nakon boravka u miroljubivoj vagi, znaku koji nikako ne odgovara ratobornom Marsu, ova planeta ulazi u znak škorpije kojim vlada i u kojem se odlično osjeća, što znači da izlači ono najbolje iz tog znaka. Škorpija se smatra najjačim i najintenzivnim znakom, pa ovdje Mars postaje vrlo moćan. Ovo je vrijeme kada možemo raditi na svojim ciljevima i imati dovoljno snage i moći da krenemo u pohod na njihovo ostvarenje. O ovom znaku nisu strane razne manipulacije da bi dobio što hoće, a na našoj je ličnoj odgovornosti koliko ćemo daleko ići sa manipulacijama i da li će one biti na štetu drugi. Nisu sve manipulacije loše, ali mora biti win-win situacija. Ako jedna strana gubi, stvara se negativan naboj koji po kosmičkim zakonitostima teži da se izjednači, pa će ova druga strana to kad tad morati otplatiti. Osim toga, kada manipulacije ilirate na štetu drugih financijski, materijalno, emotivno i igrate psihološke igrice, čemu je škorpija naručito sklona. Zamislite samo koliko štete i boli nanosite drugoj osobi, pa ona usmjerava svoju bilo tugu ili povrijeđenost, bilo ljutnju i agresiju i želju za osvetom prema vama. Ovakva negativna energija usmjerena na vas sigurno vam neće donijeti ništa dobro. Isto tako se pazite u ovom periodu moćnih ljudi i njihovih manipulacija. Škorpija ima na repu šiljak s kojim ubada. Pa da ubadate svojim primjedbama druge, iskoristite škorpionski nožić za kopanje po vlastitoj psihi, potisnutim dijelovima sebe i sjenci. Tim više što nam se bliži ciklus eklipse, pomrčine, prva u a druga na osibik škorpija. Svi neiscijeljeni i potisnuti dijelovi nas vrište u boli i ljutnje sve dok se ne osvijeste i izliječe. A oni su ti koji upravljaju našim postupcima, emocijama i situacijama u životu zato je ovo pravo vrijeme psihoterapije psihoanalize ili bilo koje metode koje koristimo za rad na svojoj psihi Škorpija je i znak misterija, okultnog, mističnog i skrivenog. Možda otkrijete i neku tajnu, bilo na fizičkom planu, bilo da otključavate prolaz u svijest koji dovodi do misterija univerzuma ili zadobijate koju magijsku moć ili znanje. Škorpija je, pored bika i lava, znak vezan za seksualnost. Međutim, ovdje seksualnost nije samo površno upražnavanje užitaka i tjelesnih potreba, već dubog spiritualni tantrički čin. Zato je ovo period kada se na još dubljoj i intimnijoj razini povezujemo s partnerom, ali i sa samim sobom. Marsu u škorpiji nisu strane ni perverzije, zato je ovo vrijeme da isprobavamo nešto kinki. Radi velike količine intenziteta Marsa u škorpiji testiraju se granice dokle se može ići duboko. U pozitivnom smjeru ovakav će seks dovesti do proširenja svijesti i kosmičkih orgazama, a u negativnom može otići predaleko u seksualne anomalije. Ovo je razdoblje lične i seksualne harizme, te magnetske privlačnosti, zato su na pomolu fatalni susreti. Niko od znaka škorpije nema jači intenzitet i nije sklom ekstremima, tako da možemo otići u najdublju ljubavnu i intimnu povezanost ili pak u drugi ekstrem, ljubomoru, posesivnost, obsesiju, mržnju i bijes. Ovo posljednje je naglašeno dok traje kvadrat s Plutonom. Sad će se neki odnosi produbiti do maksimuma. Isto tako morate paziti na emotivne i psihičke kapacitete Osobe s kojom se povezujete jer nisu svi spremni ući u duboku intimu. Mars u škorpiji je izrazito dobar financijer i jako dobro barata sa ulaganjima. Zato je ovo odlično vrijeme za financijska ulaganja, sticanja, dobiti i magnetično privlačenje novca. Mars u škorpiji donosi jaku poslovnu harizmu, tako da je pravo vrijeme za podizanje poslovanja na viši level. Vrijeme je ovo velike harizme i moći. Budite vi oni koji su je nosili, a ne oni nad kojima će neko drugi vršiti svoju moć. Astrolog Irena Dumančić Baranja, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne minjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.